Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav na početku emisije Prošireno. Svake godine preko graničnog prijelaza Bajakovo prolaze više od 260 tisuća kamiona, čime se stvaraju duge kolone i čekanja na graničnom prijelazu radi obavljanja carinskih kontrola, koje su neophodne za ulazak, odnosno izlazak iz Republike Hrvatske. Obzirom na navedene probleme, općina Njemci uz Vukovarsko-Srijemsku županiju kao partnera u projektu odlučila je pripremiti i provesti projekt izgradnje i opremanja sigurnog i zaštićenog parkirališta za kamione. Autopark Lipovac gradit će se na području općine Njemci u okviru obuhvata poslovne zone Lipovac-Jug. Te je planiran u skladu s prostorno-planskom dokumentacijom općine Njemci i tako bi činio gospodarski potencijal za razvoj ove općine, naravno uz naglasak na poticanje lokalnog razvoja i zapošljavanja. O projektu Autoparka Lipovac, inače jednim od deset strateških projekata Vukovarsko-Srijemske županije, razgovaramo u narednim minutama. U našem studiju pozdravljam goste. S nama su gospodin Vjekoslav Belajević, načelnik općine Njemci. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i vama. S nama je i gospodin Ilija Cota, ravnatelj razvojne agencije Vukovarsko-Sremske županije. Dobar dan i vama. Dobro nam došli u naše emisiji. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Gospodine Belajević, ću s vama budući da je općina Njemci nositelj ovog velikog projekta, kako sam i spomenula, jednog od deset strateških projekata Vukovarsko-Sremske županije. Koji je značaj i koja je uloga Autoparka Lipovac za općinu Njemci? Pa da, evo Autopark Lipovac, projekt Autoparka Lipovac započeo je tamo negdje 2018. godine kada je ušao među deset strateških projekata, razvojnih projekata vukovarsko županije. Samim time dobili smo znači jedan jedan vjetar u leđa da taj projekt zaista vjeruju i svi ostali u našoj županiji i uz veliku pomoć županije mi smo evo izradili pred studiju dvije tisuće osamnaest izradili i e, studiju izvodljivosti e, autoparka lipovac te već dvije potpisali e, i ugovor o financiranju e, projekt autoparka lipovac ne samo da znači za općinu Njemci. Ja bih se usudio reći da je projekt autoparka strateški projekt e, Republike Hrvatske. Samim time što ćemo jednim dijelom kroz izgradnju autoparka Lipovac e, dakako i pridonijeti smanjenju gužve i kolona koji smo svi, svi svjesni na samom autoputu mm -hmm. koji, koji, e, koji zaključuju promet i evo, stanovništvu i lokalnom i općenito stvaraju velike probleme u prometu žurnim službama, svima ostalima koji se moraju sići sa autoputa i vratiti nas. E, Ovakvo jedno zdanje ne postoji u Hrvatskoj. Dakle, Autopark Lipovac jednoga dana kada se izgradi na autocesti A3 Bregana-Lipovac u, e, možemo reći, u općini Njemci, ali tako na prostornom tom području općine Njemci, bit će prvi takav u Hrvatskoj. Što konkretno projekt podrazumijeva? Da, e, jedini je to projekt e, take e, veličine i, i takvog sadržaja u Republici Hrvatskoj koji će se evo, izgraditi u, u poslovnoj zoni Lipovac-Juk, znači na samom auto, e, autoputu, na, na autocesti koja je udaljeno negdje kilometar i pol do dva od graničnog prilaza Bajakovo. E, sadržaj samog parka je uz čuvana parkirališta koja će e, zasigurno puno značiti e, e, kamionskom prevozu a isto tako izgradit će se i ostali sadržaj od e, restorana, e, nekakvih radionica potrebnih za održavanje e, kamionskog prijevoza do, do sadržaja e, za odmor i e, opuštanje tih e, korisnika, samih vozača i ostalih. Gospodine Cota, jedan jako veliki projekt razvojna agencija Vukovarsko-Srijemske županije je partner općini Njemci. Vrijednost nekakvih 60 milijuna kuna treba iskoristiti potencijal autoputa nekakvih malo više od 60 kilometara što prolazi kroz našu Vukovarsko-Srijemsku županiju. Da, upravo tako. Znači, auto Park kako je načelnik rekao, jedan od strateških projekata i Vukovarsko-Srijemske županije, ali on sa svojom drugom fazom, znači on će sigurno biti, to je projekt i od nacionalnog uh -huh. strateškog interesa za Republiku, Republiku Hrvatsku. Mi znamo da je on lociran, da je lociran na desetom koridoru cestovnom, jer to je znači autoput Zagreb-Lipovac Lipo, Zagreb, Beograd i svi imamo priliku znači, vidjeti kako to izgleda znači kada se stvore ove kilometarske kolone na jednoj autocesti da, da, da ta autocesta više nema ni sa sigurnosnog stajališta onu funkciju koju ona treba imati kao autocesta jer kamioni i stoje na zaustavnom uh, traku tako da je tu sa tog stajališta znači ugrožena i sigurnost putnika u cestovnom prometu na autocesti. Mi smo to, ta ideja je, kako je načelnik rekao, predstudija je napravljena 2018. 18. godine, ali sama ideja ide još u 2016. godine od strane, od strane opći, inicijativa je bila od općine je, Njemci. E, naša županija je na preporuku razvojne agencije u županije, uh, na čelu sa županom Galićem, prepoznala taj projekt kao uh, projekt koji uh može, ako se realizira, znači u suradnji sa državom, u ovom slučaju mislim sa resornim ministarstvima, ministarstvom prometa, ministarstvom unutarnjih posla, ministarstvom financija, sigurno riješiti taj problem kamionskih kolona na, na auto, autocesti. To će biti, ovako kako je i načelnik u svom dijelu rekao, jedno moderno kamionsko stajalište. Mi svi znamo da takvo stajalište nemamo od... Lipovca do, do ovaj, Zagreba, a ja nisam siguran da imamo i od Zagreba dolje prema, prema uh, jugu. Ali porazna je to činjenica, budući da znamo da je A3 uh, autoput, dakle spoj, gotovo glavni između zapadne i jugoistočne Europe. Da, i htio sam reći, svi mi znamo kako izgledaju ta kamionska uh, stajališta gdje staju radi, radi zakonskih propisa, znači vozači kamiona da se odmore i tako dalje. One više djeluju na neka pod navodicima turistička, turistička odredišta gdje, ne znam, uz put, odnosno kada stanu, gdje, ne znam, kuhaju se kao, pripremaju jelo, na što ona liče, li, koje su to količine, ili uh, otpada koji ostaje, ostaje uh, poslije. Uh, ono što želim napomenuti, ovo ovaj je vrlo bitno razlikovati, znači, ovaj projekt auto Parka Lipovac, koji je nositelj općina, općina Njemci, partner Vukovarsko-Sredinska županija i razvojna agencija Vukovarsko-Sredinske županije. Uh, kao jedno moderno kamionsko stajalište i početak znači jednog velikoga projekta koji smo mi i kao županija znači zajedno sa općinom artikulirali Ministarstvu prometa na čelu sa ministrom, ministrom Butkovićem i rekli da, posto, da je ovo jedna u okviru naših zakonskih mogućnosti općine i i e, naše županije, ali jedan dobar početak da možemo riješiti jedan veliki nacionalni problem, a to je upravo znači, te kamionske, kamionske kolone na graničnom prilazu Lipovac. Gospodine Belavić, spomenuli ste razno razne sadržaje koji bi jednoga dana trebali evo, biti izgrađeni u okviru autoparka Lipovac. Postoji li danas u 2021. već zainteresiranih investitora? Jer evo, čemu graditi jedan tako veliki, značajan projekt ako e, ne postoji zainteresiranost. Da. A, pa evo, moram e, reći da smo već obavili nekoliko razgovora sa privatnim investitorima i stranima i domaćima e, koji su ne samo u ovom dijelu autoparka zainteresirani za ostale sadržaje u poslovnoj zoni Lipovac. Uh -huh. e, da vam kažem samo da poslovna zona Lipovac e, nije ova 23 hektara koja su predviđena za izgradnju autoparka. Jel? u autoparku bi trebalo projektirati nekakvih stotinjak parkirnih mjesta za kamione odvojeno po teretima, pa čak i do onih najopasnijih tereta bi bilo sve pripremljeno za, za izgradnju. Isto tako, izgradnja pravonice, nekakve pravonice rublja, izgradnja jednog motela i, i ostalog sadržaja za odmor vozača. Dakako, zona je sada projektirana i predviđena prostornim planom na nekakvih 70 hektara sa mogućnosti proširenja na 128 hektara. Mislim, zajednica, to je jedna ozbiljna zona, ali moram reći da je i ozbiljno mjesto te, te zone. Znači, sam autoput, granični prijelaz, mislim da, da mi u općini Njemci nemamo bolju lokaciju. U sudiju bi se reći malo je takvih dobrih lokacija i u Županiji, i u tako da, osim sadržaja koji, koji će biti u autoparku, imamo zainteresirane i investitore i za daljnji razvoj zone. Da, kako da će ovaj projekt biti pokretač svega toga. Jer kad se jednom počne tamo graditi, kada jednom tamo otvorimo nekakve sadržaje, benzinske crpke i ostalo, zasigurni budite da će ona vrlo brzo rasti i vrlo brzo se razvijati. A u kojoj fazi je trenutno? Trenutno smo u fazi izrade projektno-tehničke dokumentacije jer smo za to i dobili sredstva, znači negdje u osam mjesecu bi trebalo biti e, završeno projektiranje same, same zone. Uh -huh. Gospodine Cota, ispred razvojne agencije i evo kao partner na projektu kakva je njegova financijska konstrukcija, 60 milijuna kuna je ukupna vrijednost, je li dio projekta Slavonija Baranja i Srijem i na koji način će se financirati njegova izgradnja? Pa taj projekt jeste dio projekta Slavonija, Baranja i Srijem. Projecirana vrijednost je negdje preko 53, od 53 do 60 uh -huh. uh, milijuna, milijuna, kuna. Neosporno je, ovo kao, ovo, moram se opet replicirati na, na načelnika, i sam je rekao da je u tijeku izradba projektno tehničke dokumentacije. Uh, uh, ono što je sigurno, sigurno da se neće, uh, uh, nećemo raditi projektno tehničku dokumentaciju, a da nemamo danas sutra mogućnost prijave na jedan od izvora financiranja za, za ovaj projekt. Ono što ja želim ovdje naglasiti, znači sigurno je to je strateški projekt, on je ušao u razvojni sporazum i sigurno je da će se za taj projekt naći jedan od izvora, izvora financiranja. Um, ono što, što želim ovdje naglasiti je da je upravo ta prva faza o kojoj način okay. govori. Znači, mi ne možete sa 100 parkirnih mjesta uh, za kamione riješiti problem svih uh, kamiona koji su, znači, ti kilometarski kolona, ali sam je rekao da je to zona koja je uh, potencijala, znači, preko 100 hektara. I upravo se želi te kamione, znači, mi želimo upravo u, ovome, u ovoj drugoj fazi, Znači, to je izvan ingerencije Županije i općine i razvojne agencije, to je ingerenciji vlade Republike Hrvatske i resornih ministarstava, riješiti da se svi oni poslovi koji se sada rade na graničnom prilazu o Bajakovu, a tu mislim na one poslove koje se odnose na Kamionski, kamionski prijevoz upravo dislocirati na ovaj dio gdje je autopark, autopark Lipovac. Jale, znači ti bi se kamioni maknuli sa autoceste, odveli bi se na tu jednu veliku, veliku površinu, imali bi svoj red kojim bi oni dolazili do, do graničnog prijelaza i onda kada bi obavili one poslove koji se rade na graničnom prijelazu, oni bi imali znači dva traka Znači, planiran je jedan, ali ide se sada kad dva traka, znači gdje bi direktno nakon toga oni prolazili znači, prema Republici, Republici Srbije. Znači, oslobodila bi se autocesta, ostala bi samo za osobne, osobne automobile, a što se tiče carinski po... i svi drugi posla koji se rade na graničnom prijelazu, znači, oni bi se radili zna, upravo na autoparku Lipovac, odnosno toj drugoj, drugoj fazi. Ova prva faza je uh, namijenjena gospodarskoj, uh, gospodarskoj, djelatnosti, znači, tu bi bili svi oni sad i koji su potrebni znači, tim uh, ljudima odnosno uh, vozačima kamiona da mogu napraviti servis uh, ovaj manje servise uh, svojih uh, kamiona na to natankati gorivo odmoriti se uh, prespavati jesti uh, osvježiti se i nastaviti svoje putovanje, svoje putovanje dalje. Budući da je riječ o financiranju recimo odnosno projekt je u okviru Projekta Slavonija, da. Baranja i Srijem, riječ bi bila o europskim sredstvima jel sredstva Apsu... iz A... europske manje. Da apsolutno, znači računamo na EU, EU sredstva, teško bi to bilo ovaj, raditi vlastitim, vlastitim sredstvima. Ovaj, mi imamo znači već neke od projekata sa koje radimo upravo na, na e, takav način. Do sada je bilo sufinansiranje, znači sa, sa strane Uh, nositelja projekta uh, znači petnaest posto a u pravilu se išlo na uh, bespovratna sredstva do osamdeset pet posto gospodine belavić projekt kao takav uh, kada jednoga dana izaživi, kada se izgradi i bude stavljen u funkciju uh, hoće li to biti uh, svojevrsno poticanje evo, razvoja uh, lokalne zajednice stanovništva zapošljavanja apsolutno pa i u samim izradom studije predviđeno je za sam početak u, u, u autoparku zapošljavanje 30 osoba potrebnih za fi, e, funkcioniranje normalno samog autoparka. E, uz daljnji razvoj kako zone, tako i autoparka zasigurno da će biti e, novog zapošljavanja plus ono zapošljavanje koje će biti u ne znam, koncesionarima e, i samim nekakvim privatnim investitorima koji će biti u autoparku kao privatni poduzetnici. Uh -huh. Nama je jasna, jasna stvar da je koji je najveći problem općine Njenci. to su zaposlenost, to jest uh -huh. nezaposlenost i e, prirodni prirast starostanovništa i, i sve ostalo. Tako da ćemo kroz ovaj projekt sasigurno poticati zapošljavanje i evo, nadam se nekako novo doseljavanje u općinu Njemci popunjavanje onih svih silnih praznih kuća i mjesta i ponovo nekakav ajmo reći, bum općine Njemci. Da, jer u trenutnoj situaciji 30 novih radnih mjesta bi bilo jel, dodatan vjetar u leđa općini i mladim obiteljima za ostanak na tom području ta. To naše županije. E, gospodine Cota, ovaj projekt možemo usko povezati i sa projektom izgradnje Srijemske granične transferzale. E, nekako se jedan naslanja e, na drugi, evo, izvlačenje iz o, i loka, iz prometne izoliranosti, spajanje na autoput i sve nekako kompletan prometevo povezati sa autocestom koja prolazi kroz našu županiju. Pa upravo sa autoparkom Lipovac znači prekl... preklapa se odnosno spaja se naš drugi strateški projekt to je rimska granična transverzala to nije samo u ovom slučaju Ilok, normalno i njegove, njegove rješavanje njegove prometne izoliranosti i povezivanje na brzo auto cestu, to je isto tako povezivanje i, znači, južnog dijela naše županije, tu prije svega mislim na Gunju, na Drenovce, na pa, i Vrbanju, koja je, ima spoj sa, sa auto, auto cestom, ali i granična granična transfer, transferzala je vrlo bitna. Znači, njoj nije samo nema samo lokalni značaj, regionalni značaj. Ona ima sigurno i nacionalni, nacionalni značaj, jer je to ipak cesta koja, se, koja će se po svom onako ako je ona planirana protezati uzduž granice Republike Hrvatske sa Republikom Srbijom. Mi znamo koliko je naša granica u, u, u ovakvom režimu i pogotovo sad u ovoj situaciji kada i je dobar jedan dio stanovništva otišao sa tih područja, koliko je ona, koliko je ona ovaj, porozna. Uh, isto tako, uh, uh, vrlo bitno je i to, uh, uh, svi znamo kad idemo prema Iloku, koje su to kamionske kolone koje idu tom cestom. Ta cesta je, znači, ta, uh, teški kamioni, teški tereti, zamislite na temperaturi, znači kada je ljeto 40 stupnjeva, što se događa sa tim asfalt, asfaltom, da su sa tim asfaltom, da su to i kolotrazi, da ne možete, te, da je ugrožena isto sigurnost, ali bude po 5-6 kamiona, vi ne možete jednostavno obići. Mi želimo danas, sutra, upravo sa uh, dolaskom schengenske uh, šengenske granice, uh -huh. a mi smo članica Europske unije, i, znači, ona je, nije, ne, uopće nije upitno da će ona biti znači, na granici Republike Hrvatske. Stvar je samo kojem će, kada će se to dogoditi. Ovaj, da upravo želimo da tih kamioni znači koji sada idu županijskim cestama i mi te ceste popravljamo iz uh, županijskih, jednim dijelom iz uh, županijskih, a i iz sredstava proračuna, znači želimo da ih usmjerimo na autocestu i na taj e, granični prijelaz. Vi ne možete nigdje vidjeti kada odete u bilo koju uređenu zemlju Europske unije, tipa Njemačke, sigurno ne vidite e, kamione koji idu lokalnim, lokalnim cestama, nego idu upravo u uređenim cestama za e, kamionski, kamionski prijevoz. To upravo želimo, evo, znači i sa srijemskom graničnom transferzalom, pružiti mogućnost da znači povezivanja našeg, naših žitelja naše županije na brzu autocestu ali isto tako i taj kamionski uh, promet uh, ne dati mu alternativu nego uh, usmjeriti ga na, na autocestu bilo to da će oni direktno ići na bajakovo bilo da će oni ne znam sa tovarnika završavati opet na auto, mislim graničnog prilaza tovarnik završavati na autocesti, a isto tako i sa graničnog prilaza u Iloku da će završavati na autocesti. I za sami kraj moje pitanje vama, gospodine Belajević, možete li nam reći, barem evo, otprilike kada bi mogli očekivati uvodnu konferenciju ovog velikog projekta Autoparka Lipovac? Pa kažem evo kako sam već rekao završetak nekakve projektne, izrade projektno tehničke dokumentacije, planiranje i samim ugovorom za kolovoz ove godine, mm -hmm. nadam se da ćemo to uspjeti napraviti do tada trebali bi, a isto tako nakon toga kroz samu razvojnu strategiju i vukovarsko Sremske županije i, i, i razvojni sporazum Nadamo se da ćemo vrlo brzo dobiti sredstva za, za financiranje samog izrade projekta, to je investicije koja je predviđena projektu. Ne preostaje ništa drugo nego dobro i pametno lobirati za, za ovaj veliki projekt koji ima jako veliki značaj za istok Hrvatske. Upravo tako, ako dozvolite samo još jednu rečenicu. Može, još jedna. Sa ovim projektom, kako sam i rekao, upoznato je naše ministarstvo znači, prometa i ovom prilikom se želim zahvaliti znači, i ministru Butkoviću na potpori koju, koju daje ovome projektu. I siguran sam da je Autopark Lipovac znači, i naša županija Vukovarsko-Sredinska općina Njemci i mi kao razvojna agencija da smo bili inicijalno sjeme koje će rezultirati, znači, s ovim o čem smo danas govorili, a da se taj, znači, svi ti postoji na graničnom prijelazu, da se danas sutra rade u sastavu velike poduzetničke zone, odnosno prostora koji će biti granični, ovaj granični prostor i da ćemo riješiti taj problem kamiona sa, sa naših cesta. E, s ovim ćemo zaključiti našu emisiju. Gospodo, hvala lijepa na gostovanju. Hvala i vam. Hvala, hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste bili s nama i u nastavku ostanite uz program Plave Vinkovačke. Doviđenja.